Puno mi je srce Banja Luke, orilo se u vijećnici Banskog dvora, prolamao se aplauz. Dobili smo, po svemu sudeći, novu pjesmu koja će se pivušiti, a nastala iz ljubavi prema najljepšem gradu na svijetu, kaže autorka Neda Gavrić, podsjetivši nas kako je počela saradnja sa banjalučkom svitom. Naš susret datira od njihovog koncerta tadašnje Vrbaske svite u mjesnoj zajednici Borik, koji je bio njihov prvi veliki koncert, gdje sam ja bila moderator programa. I odmah se rodila ideja da se ta saradnja nastavi. Nastavila se tako što su oni bili moji muzički gosti na promociji moje knjige, koja je isto bila ovdje u vijećnici Banskog dvora u decembru prošle godine. Zatim smo imali opet zajednički nastup za pravoslavnu Novu godinu, a ideja da im se napiše pjesma koja je evo proglašena i svojevrsnom himnom ansambla Banjalučka svita je nastala možda pri prvom susretu. Prvobitno je bilo zamišljeno tako da se opjevaju oni, jeli, kao ansambl koji pjeva svom gradu. Međutim, htjela sam da spojim i ljubav prema gradu, a da u tom svemu mogu oni da opjevaju i sebe i grad, onda je ipak ljubav prema gradu prevagnula i samim tim da su oni u međuvremenu postali Banjalučka svita, nekako je logično da svaki svoj budući koncert počinju sa pjesmom svom gradu. U ovom slučaju to je pjesma koja nosi naziv Puno mi je srce Banjaluke. Pjesma je zaživjela, pitka je na prvo slušanje i pjevanje, kaže profesor Predrag Simišić. Nada se da će se vrlo brzo pjevušiti banjalučkim ulicama i alejama, baš kao i repertoar kojeg su pripremili za veliki osmomartovski koncert u vijećnici Banskog dvora. Napravili smo jedan onako skromni program, dakle radi se o jednom muzičko-recitatorskom dijelu, otprilike smjenjivanjem pjesama i recitacija. Dakle, pjesme koje smo odabrali su pjesme različitih muzičkih žanrova, od starogradske muzike, novokomponovane narodne muzike, popularnih šlagera, znači u izvođenju pjevačica, mislim na originalno izvođenje, sa tematikom gdje žena nekako u centru zbivanja svih. Znači svaka pjesma govori o nekom stanju žene, ajde tako da kažemo, od veselog do tužnog stanja i tako dalje. Bila je to veče za pamćenje. Bio je to koncert o kojem će se dugo pričati. A ujedno dobili smo novu pjesmu u našem gradu koja će se sigurno rado pjevati i slušati.